dobrodošli na ujediniteljski sabor Hrvatske konzervativne stranke i Akcije za bolju Hrvatsku. Novo vodstvo koje će biti izabrano na saboru nastavit će započeti projekt jačanja desne i konzervativne opcije u Hrvatskoj u kontekstu sve snažnijih procesa globalizacije i potrebe jačanja svijesti o očuvanju hrvatske nacije i tradicije. Utvrđujem da je odluka o ujedinjavanju Hrvatske konzervativne stranke i Akcije za bolju Hrvatsku usvojena jednoglasno. Ja se nadam da ovo okupljanje neće završiti samo na ove dvije stranke, da će i ostali manje stranke po broju i utjecaju, nažalost, da će napokon shvatiti da samo sa zajedništvom mogu nešto postići u Hrvatskoj. Mi moramo stvoriti jedan okvir, snažan okvir koji će osloboditi Hrvatsku, koji će joj dati krila i koji će Hrvatsku usmjeriti u budućnost u kojoj će čovjek biti važan, u kojoj će obitelj biti važna, u kojoj će naša kultura, naša povijest biti važna. I dao Bog da nam to uspije i da se ujedinimo čim više, jer nam je to zaista jedini put da uopće ova država i ovaj narod opstane. Ja vjerujem da je pred vama sigurno jedna svijetla politička budućnost, a to je i zalog vaših predsjednika, odnosno predsjednica i predsjednika, čiji je javni rad već prepoznat i na njihovim akcijama gdje su bespogovorno branili svoje ciljeve i svoje ideje, pokazujući da na političkoj sceni Hrvatske mogu egzistirati ljudi koji će do kraja braniti svoj stav bez obzira na njihove političke interese. Iz svega toga što pratimo vaš rad, vidljivo je da vi svi, vaš motiv ulaska u politiku nije nekakav osobni interes, već da to činite iz uvjerenja, iz nekakvih osobnih uvjerenja, odnosno da su to vrijednosti koje na neki način izlaze iz vas, a te vrijednosti, rekao bih, na neki način definiraju hrvatski narod. Znači od ljubavi prema domovini, ljubavi prema vlastitom narodu, pa vrijednosti braka i obitelji. Dakle, to su te vrijednosti koje su u vašem djelovanju očite. Dragi prijatelji, Hrvatice i Hrvati, hvaljen Isus. Tko je protiv ovakvog promišljanja, konzervativnog promišljanja? Sumnjam bilo tko ko ima djecu, sumnjam bilo tko ima obitelji. To je jedan način kako vratiti nekim temeljnim vrijednostima hrvatski narod, hrvatske ljude, sve nas, ali ne bi čak rekao možda niti vratiti, nego samo podsjetiti, možda i obnoviti, jer većina hrvatskog naroda ipak živi ili želi da se na takav način živi. Svatko želi da se prema njemu, prema njegovoj djetetu, prema obitelji i tako dalje, drugi ponaša odgovorno. Pozivam sve druge političke opcije koje dijele isti svjetonazor, istu ideologiju, iste temeljne vrijednosti da nam se pridruže. To nije sramota, to nije mijenjanje kaputa. Sramota je ostati u političkoj opciji u kojoj ti njeguješ jedne vrijednosti, a tvoja politička opcija zagovara nešto sasvim drugo. Ili reći ne, promijenit ću 10 puta stranku ako treba, dok ne nađem one ljude koji misle kao ja, koji djeluju kao ja i koji žive kao ja. To smo mi napravili. Hvala vam. Ja ne znam, da li danas ima netko od političara ponosniji od mene?
Dakle, ja sam ušla u politiku kada sam imala 16 godina u Kanadi. Postala sam članica Hrvatskog oslobodilačkog pokreta. 1990. članica Hrvatske stranke prava. Danas Hrvatska konzervativna stranka. Ali vidite, sve je jedna tradicija. Dakle, stranka nije bila moj cilj. Stranka nije bila moj cilj, stranka je bila moje sredstvo. I ona stranka koja nije radila dobro, kako je kolega Cvrtila rekao, nije ni dobra za mene. A tako ne bi trebala biti dobra niti za koga. Dakle, nismo ničija produžena ruka. A razlog zašto smo mi članovi Europskih konzervativaca i reformista je zato što je to jedina grupacija koja se bori u Europskom parlamentu za Europu ravnopravnih država članica. Konzervativizam znači tradicija. Znači poštivati svoje temelje, držati se svojih temelja, a to je bogoljublje, domoljublje, čovjekoljublje. Oni elitisti koji žele stvoriti jednu Europu, jedan narod, jedan jezik, mi im ovdje poručujemo, neće proći, prijatelju, neće proći. Dok je konzervativaca, to se dogoditi neće. A sve vlade do sada su radile na toj osnovi. Dakle, Hrvatska ne u srcu, nego u džepu. Pokažimo im svima da se politika može voditi pošteno, itekako pošteno. Čista obraza sam ušla u politiku, čista obraza izlazim iz politike i ostavljam nešto jako vrijedno iza sebe. Pa recite mi koliko predsjednika stranaka može to tvrditi. Bog i Hrvati! Poštovani zastupnici, za predsjednika Hrvatske konzervativne stranke predložen je gospodin Marijan Pavliček. Tko je za? Utvrđujem da je gospodin Marijan Pavliček jednoglasno izabran za predsjednika Hrvatske konzervativne stranke. Ovim putem želim se zahvaliti dosadašnjoj predsjednici, gospođi Ruži Tomašić, osobi koja je uistinu jedna od rijetkih političara koja je bez ikakve mrlje u političkoj karijeri. I to je ono najbitnije. U prvom redu uvijek je u interesu joj bio mali čovjek, hrvatska mladež, čak je i svoj vlastiti život i život svoje obitelji ugrozila u borbi protiv narkomafije na Korčuli. Ali što je najbitnije, evo i dan danas uvijek u borbi za interese malog čovjeka. Želim se ovim putem zahvaliti i čestitati delegatima dosadašnjeg akcije za bolju Hrvatsku jer su prepoznali ovaj trenutak i time ste pokazali vašu veličinu. Stvarno mi je drago jer ovo je jedan povijesni sabor. Nažalost, do sada se desnica samo cjepkala. Ovo je prvi put nakon 25 godina hrvatske demokracije da se dvije stranke ujedinjuju u jednu. Ja vjerujem da je ovo samo jedna gruda koja će pokrenuti lavinu i pravi stampedo na političkoj desnici i ovim putem pozivam i sve ostale stranke sličnog svjetonazora da nam se priključe kako bi stvorili jednu uistinu pravu političku desnicu koja će se boriti za interese hrvatskog čovjeka. – 22 godine nakon Domovinskog rata Hrvatska se nalazi u gospodarskoj, što je još gore, moralnoj krizi, demografskoj katastrofi. I zato nam nažalost nisu krivi ni Beograd, ni Beč, ni Budimpešta, ni Brisel, nego nažalost naši političari, naše korumpirane vlasti koje su evo sve do zadnjih dana gledale samo svoj interes, a ne interes hrvatskog naroda. Donosile odluke koje nisu u skladu nego protiv hrvatskog naroda i hrvatskog čovjeka. Nažalost, bili su iz dana u dan ponovno birani od tog istog hrvatskog naroda. I vrijeme je da to zaustavimo. Ja ne želim živjeti u državi koja danas ima vanjski dug od 58 milijardi eura. Ja ne želim živjeti u državi koja ima 210.000 nezaposlenih. Gotovo najveća stopa u Europskoj uniji što se nezaposlenosti tiče. Ja ne želim živjeti u državi u kojoj svakodnevno na desetine i stotine mladih napuštaju ovu zemlju trbuhom za kruhom. Samo prošle godine smo izgubili 70.000 ljudi, što zbog prirodnog prirasta, što zbog odlaska. Hrvatska umire. Ja ne želim živjeti u takvoj državi. Ja ne želim živjeti u državi u kojoj se promiče kultura smrti, a ne kultura života. Ja ne želim živjeti u državi
gdje se još uvijek nije riješilo pitanje dvojezičnosti u gradu heroju. Ja želim živjeti u Hrvatskoj u kojoj će onih 1,6 milijardi kuna koje se baca okolo na razne udruge biti raspoređeno upravo za poticanje u gospodarstvu, upravo za pronatalitetnu politiku, kako bi pomogli onima koji žele imati više djece. Ja želim živjeti u Hrvatskoj koja će po hitnom postupku riješiti sva granična pitanja. 10.000 hektara hrvatske zemlje se nalazi s lijeve obale Dunava i hrvatska policija niti vojska nemaju pristup toj zemlji. Ja želim živjeti u Hrvatskoj koja će trajati ratnu odštetu od Republike Srbije za sve ono što nam je nanijela u Domovinskom ratu. Ja želim živjeti u Hrvatskoj gdje ću slobodno, a bez da me neko krivo pogleda, reći Bog i Hrvati. Hvala vam na strpljenju. Svima vama koji krećete na putovanje prema svojim kućama želim sretan i ugodan put. Bog i Hrvati.